Novi ruski veleposlanik u Hrvatskoj o odnosima dviju zemalja, nakon što je Rusija uvela sankcije Turskoj, najavljen veći dolazak ruskih turista u Hrvatsku. A Rusija s Hrvatskom želi razvijati bolje gospodarske i političke odnose. Ove godine u Hrvatskoj se očekuje veliki broj ruskih turista kojima je do sada glavno ljetovalište bila Turska. Kad je Moskovljanka Julija Ševaleva prvi put vidjela Jadransko more, istog je trenutka odlučila da će ostati, a s ljepotama naše obale sada upoznaje sunarodnjake, te posljednje 3 godine dovodi ruske turiste u Hrvatsku. Samo prvi put možeš doći u Hrvatsku slučajno, a dalje ćeš dolaziti stalno. Sviđa se njim more i ljudi, jednostavan jezik, hrvatski jezik za Rusa je jednostavan, mogu slobodno komunicirati. Lani je Hrvatsku zbog viznog režima posjetilo 113.000 Rusa, gotovo 35.000 manje nego godinu prije. No ruski veleposlanik u Hrvatskoj Anvar Azimov uvjerava da će ove godine Hrvatsku posjetiti rekordan broj Rusa između 200 i 300.000. Mislim da će to biti velika pomoć za vašu turističku industriju i za vaš proračun. Do sad su Turska i Egipat slovili kao glavna ruska turistička odredišta, ali nakon rušenja ruskog putničkog aviona na Sinaju i vojnog u Siriji, Rusi će ove godine potražiti druga odredišta, a iz Moskve će biti organizirani izravni letovi za Hrvatsku. Ruski gosti su dobri gosti. Cijeli svijet se trudi oko njih, pa svakako i Hrvatska turistička agencija se moraju i potruditi i više raditi na tome. Mi želimo ruske gosti su dobrodošli. Ruski veleposlanik želi da se njihove investicije u Hrvatskoj udvostruče na $1 milijardu. Rado bi u Hrvatskoj vidio Gazprom, a želi ubrzati gospodarsku razmjenu koja je zbog sankcija pala za 40%. Rusija je spremna povećati kupnju farmaceutskih proizvoda te za velike narudžbe u brodogradnji. Planovi su mu jako ambiciozni. I još jedan put bih htio naglasiti da je moja zadaća dovesti robnu razmjenu do brojke od $3 milijarde i budite sigurni da ću ja to učiniti. Rusija želi kupiti INA-u, ali kaže to joj nije dopušteno. 10-ak hrvatskih ministara ove će godine dobiti poziv iz Moskve za sudjelovanje na međunarodnim poslovnim forumima, jer gospodarske mogućnosti Hrvatske i Rusije nisu ni blizu iskorištene.